Bagremov med s područja Krapinsko-zagorske županije slovi za najbolji bagremov med u Hrvatskoj. U čemu je tajna, saznao je naš Nenad Kralj na 13. izložbi i ocjenjivanju meda u Krapini. Pčelarstvo ima ogroman značaj za hrvatsku poljoprivredu, jer pčele nisu samo proizvođači meda. Pčelarstvo znači za poljoprivredu Hrvatske vezano ne samo za pčelinje proizvode, nego i na koristi koje pčele daju voćkama i svim ostalim biljkama vezano za oplodnju, ali pčelari su izuzetno vrijedni i imaju jako puno dodatnih proizvoda, dakle ne proizvode samo med, nego je tu i propolis, matična mliječ, jako puno drugih proizvoda. Krapinsko-zagorska županija već dugi niz godina provodi ocjenjivanje i izložbu meda, a ove godine je ta manifestacija održana 13. put. Poznato je da zagorski pčelari proizvode najbolji bagremov med u Hrvatskoj, a ovogodišnji šampion je bagremov med obiteljskog pčelarstva Škrlec iz Radoboja. Nema neke tajne, dobra pčelarska praksa i dobro mjesto za zagorski bagrem. Znači u Zagorju gdje nema uljane repice, tako da ulovimo čisti zagorski bagrem skoro 100%. Uljana repica je odličan med, samo pokvari kvalitetu bagrema s time da se prije kristalizira, nema prozirnost i tu se ne može dobiti zlatna medalja. Tu smo onda mi u prednosti u Zagorju gdje nemate uljane repice i dobivamo čisti zagorski bagrem. Ova godina je bila dosta loša za pčelare. Ipak, postoje načini kako ublažiti loše vremenske uvjete. Naravno da to iziskuje i određene napore. Nije bilo lako, imamo 2 kontejnera, vozimo to diljem Hrvatske, od Valpova do Velike Popine, iza Malovana dolje prema Zrmanji. Tako da radimo kilometražu i tu smo nešto dobili. Na Primorskom Rijesku smo nešto dobili, a drugo je sve bilo oko nule. Ministarstvo poljoprivrede zajedno sa Hrvatskim pčelarskim savezom dogovara dodatne mjere za pomoć pčelarima. U zadnje 2 mjeseca vrlo intenzivno radimo na nekim dodatnim mjerama koje bi eventualno mogli ići kroz nacionalni pčelarski program i nadamo se da ćemo do kraja ove godine vidjeti što sve eventualno još možemo u sektor pčelarstva plasirati u idućoj godini, ali ono što je iznimno važno da će se program nastaviti provoditi i financirati iz EU proračuna. Savez pčelarskih udruga Krapinsko-zagorske županije također poduzima određene korake u suradnji sa Krapinsko-zagorskom županijom. Ove godine, kao i poznato, je jako loša za pčelare, no mi smo u suradnji sa županijom, odnosno na zahtjev Saveza pčelarskih udruga Krapinsko-zagorske županije, dali jedan zahtjev prema županiji da se isfinancira jedna jednokratna pomoć za pčelare u prihrani pčela, s obzirom da je bila loša godina, pčele se nisu stigle nanositi nekakve zimske zalihe i ta procedura je sada u tijeku, obećano nam je da će pčelari dobiti, čeka se rebalans proračuna, uglavnom po rebalansu će biti to ugrađeno, taj dio sredstava, sad koliko će to biti još za sad ne znam. A nakon ove katastrofalne godine razgovaramo sa našim pčelarskim savezom Krapinsko-zagorske županije na koji način da im pomognemo oko prehranjivanja, jer će očigledno trebati dodatna prehrana da bi sljedeća godina, ako i klimatski bude dobra, da bi ponovno bilo dovoljno meda na području Krapinsko-zagorske županije i općenito za tržište Republike Hrvatske. Mi smo spremni iz proračuna, bez obzira što gubimo 10% izvornih sredstava, 150 tisuća kuna odvojiti za pomoć zagorskim pčelarima. Da pčelarstvo u Krapinsko-zagorskoj županiji ima sjajnu budućnost dokazuje i učenička pčelarska zadruga Maslačak iz Škarićeva koja je osvojila nagradu za poseban proizvod te srebro u kategoriji cvijetnog meda i broncu u kategoriji bagremov med. Kako sam i naveo, počelo je od jednog maloga Darka Hmeline koji je već odrasla osoba. Prvi je vidio roj na šljivi i zvao je mene u pomoć. I od tada smo počeli, uglavnom imamo od 1. do 4. razreda i od 5. do 8. učenika, znači odlaze u Krapinu, ali isto dolaze na pčelarsku svake subote. Mnogi učenici koji su bili članovi pčelarske zadruge danas su uspješni pčelari koji pronose glas o Škarićevom kao kvalitetnom rasadniku pčelara.